Hrvatska je 2015. godine kad sam odlazio sa čela vlade, bila de facto praktički bila spremna da ćemo slušati. Znate kako? Prošle su dvije godine od našeg ulaska u Europsku. Te dvije godine smo se ubili u Europsku. I prije toga da kažem da poštujem ono što je napravio ministar Božinović i ljudi u policiji, jer nisu, nije baš da nisu radili, radili su. Međutim, ostavljeno im je slano. Tek nakon dvije godine članstva u Europskoj uniji možete aplicirati še. Interesantno, NATO se može ući preko dugog, preko velikog vojna. Ali da bi aplicirao u Schengen, no da to nekako sigurnosna garancija, treba proći dvije godine. Drugi dvije godine i drugi dan. Eto nas u PIXSELL-u, dobar dan, dobar dan. Vi ste taj, ja sam taj. Evo ga, aplikacije i počinje proces evaluiranja, odnosno ocjenjivanja. Naravno traje. Traje u slučaju kada se ona vlada godinu. U slučaju moje bi trajao puno kraće. On traje i traje i traje. Schengen Facility Fund, čuli smo se to, već smo zaboravili. Moja vlada je iz njega iskoristila 94 ili 5% raspoloženih sredstava, sve. Slovaci su nam bili mentori, bili smo uspješni u tom godinu. Dva helikoptera, Eurocopter, još dvije Augusta, najmoderniji helikopteri koje Hrvatska trenutno ima operativnu pogonu, četiri super skupe mašine su nabavljene do kraja godine. Prva optužnica je bila totalni fijasko, dakle katastrofe, ljudi koji su krivi i odgovorni za, odabir onog vještaka, nekvalificiranog vještaka koji je super koji je bilo svanje. Mene se ja više koja je učenja, koja je bila uzeta, a nije smjela biti uzeta, koji je bilo uzeta, netko je donio odluku da se neko da angažira, preko ove svijesti je odgovorio da će to propast na sudu. Znate kako u svim drugim ljudskim profesijama i djelatnostima završavaju ljudi koji pravi takvu nešto. Dobiju otkaz i duže kuštenje. U Dorku, karijera se nastavlja. Radna škola Dorku. Jer netko je odgovoran za to minus inteligentne katastrofe. To što se tiče države, naših novaca koji će biti potrošeni, to da bi se Ivicu Todorića strpalo u zatvor, što su motel firme. S Ivicom Todorićem se poznavao kurtoazno, dakle, kakav je bio, očito se pogubio s tih strana. Oteta moj firma, firma oteta. Ovo već kao građanin, ono, gledajte, krahirali smo i jedno. Trošeno je novaca i vremena i resursa tog istog borka koji se ne snalazi i u predmetu. Koji se ne snalazi u predmetu vjetroelektrane, što je s tim? Možda je previše HDZ-ova to pomoćno, možda je previše kod elektronika bilo potrebno, koji je uključio 50 ljudi. Šta se slučajem s Slovencem? Nije optužnica protiv Dragana Kovačevića, koji je Plenković dva puta imenovao na čelo JANAF-a u svom mandatu. Prošlo dvije godine, to je banalan slučaj. Dakle, ili je lovac nađen, ili nije nađen. Ako nije nađen, nema osnovne, nema materijalne osnovne za optužnicu. Ko je odgovoran zato što nije naložio policiji da ih odmah sve razbije na licu mjesta i da izuzme dokaze nego je ostavio kratko ljude ostalih dokaza. Dakle, nema profesije koja je dopuštena i tolerirana takva razina na odgovornosti i materizma. S jedne strane, a sa druge strane, odnosno prve strane, moć i utjecaj tih ljudi je ogromno. Strpili su zatim. Strpili su pritvor. I onda ti objašnjavaju pravunucima da u stvari i onda državna odvjetnica meni poručuje da ja znam sve, nismo mi isti, gospođo. Ti si izabrana, dakle, zadnji dan jednog izbornog ciklusa političkim saborom, na prijevaru. Mene su greškom izabrali ljudi, mi uopće nismo isti. Ti možeš hapsiti ljude, možeš davati živote, ja ne mogu, neću, ne želim, ne mogu dobro što. Mi zaista nismo isti. Zato imam pravo ovo govoriti. Opakno su. Recimo, čak se odpomno, da se odpomno, ima li ovaj nebog, Baš za to odgovara Plenković, baš za to odgovara.
ostao vaše novce? Ako se, ako se nešto ne koristi, to je način. Kažem, ne bih po tome iz svojih razloga, to smatram da ne možda. Odnosno na sve, sva, sva zvodna koja bi trebala. Zadnje što sam dobio je nekakav nekakva trijaža, dakle selekcija njemu poželjnih kandidata za visoke vojne zapovjedničke dužnosti u kojima je ono što mu se ne sviđa predložio mu načelnik glavnog stožera samo ignorirao i poslao mi jedno ili dvije osobe s kojim su se. To je normalan čovjek. Hoće li normalan čovjek, hoće li normalan čovjek, recimo, poslati vrhovnom zapovjedniku čiji od odbitu se imenu u vojnom zapovjedniku, konkretno u nadmiju, najaktivnijim stvarima. Bez prethodne suglasnosti, odnosno neformalne dogovore i razgovore. Čovjek organizira nekakvu farsu i selekciju u ministarstvu, pa je poništi, pa opet namjesti kandidata koji se da nagovori, čovjek se uništava na njeli. I sad to misli postav meni u potpisu. Meni koji su vrhovni zapovjednici koji predstavlja Hrvatsku vojsku u zemstvu, koji u zemlji koji mora biti ne sluga, ali pomoć. To su normalne.